da oni, barem djelomično iz oporbe, koji će pročitati obrazloženje ove odluke da će promijeniti mišljenje, jer doista vjerujete da bi se mogla promijeniti ta kritična masa? Pa evo, SDP je sad stavio gospodina Hranja, koji je načelnik glavnog stožera bio do jučer, koji je sudjelovao uvijek na sastancima NATO-a svojih kolega, dakle ljudi koji su radili posao kao i on, načelnika glavnog stožera, pa možda jedan brzi šnel kurs prvo o geografiji, da li je vis Baden u Njemačkoj ili u Ukrajini, to ne bi bilo loše. Drugo, da pročitaju vrlo kratku odluku koja je predložena Saboru, koja se eksplicitno kaže da hrvatski vojnici neće ići u Ukrajinu, nego će biti isključivo jedino na području država saveznica, to jest NATO. Prema tome, plašiti hrvatski narod, dezinformirati hrvatski narod, svrstavati Hrvatsku na rusku stranu su posljedice onih koji neće biti za ovaj prijedlog. Ako ne dignu ruku, onda znamo da su u jatu sa kršiteljem Ustava, mislim, u konačnici oni su ga bili prihvatili na svom glavnom odboru, tako da sve je moguće.